Dobar večer. Evo, nakon što smo čuli izjavu premijera u cijelosti nakon završetka predsjedništva i nacionalnog vijeća HDZ-a, počinje Dnevnik N1. BDP u zadnja tri mjeseca 2023. rastao 4,3%, a u cijeloj godini 2,8%. 12. kvartal za redom bilježimo pozitivna kretanja rasta BDP-a. Premijer Plenković kaže da je na treći najbrži rast u EU utjecao nastavak rasta potrošnje kućanstava, rast plaća i trgovine na malo i dobra situacija na tržištu rada. Ovako vam to izgleda na tablici, samo da vidite. Gdje je Hrvatska, gdje su drugi. Jer ovako tek to izgleda da je istina. Ovo kad ja govorim, možda ljudi misle da nije istina. Neki misle da je. Evo što još izdvajamo. Objavljene nove sumnje u namještanje poslova tijekom obnove. Ministarstvo kulture i ministrica Obuljen Koržinek ponovno tvrde sve je bilo po propisima. Nakon sastanka europskih čelnika u Parizu odjeknula Macronova izjava kako nije isključeno slanje vojnika u Ukrajinu, stigla reakcija iz Moskve. Na dijelu graničnog prijelaza u Karlovačkoj županiji kojim migranti svakodnevno pokušavaju prijeći iz BiH u Hrvatsku. U pokušaju zaustavljanja sudjeluje 500 policajaca, helikopteri, dronovi, termovizijske kamere. 6 organizacija skupina djeluje po njihovim podacima, djeluje u Bihaću, organizirano krijumčare ljude i samo je pitanje dana kada će se međusobno te organizirane skupine sukobiti što su već se sukobljavali. Uskrsom kreće turistička sezona, neki hoteli u Splitu već su sada na 70% popunjenosti, a polako se pune kapaciteti i u obiteljskom smještaju, no kažu predsezona trenutno ide nešto slabije. Hrvatska ima treći i najviši rast BDP-a u EU. Dobre vijesti objavio jutros Državni zavod za statistiku. Potpuno očekivano, zasluge za to Andrej Plenković pripisuje svojoj vladi. Poslodavci pak vide potpuno drugačije. Rast je tu, ali kažu riječ je o kratkoročnom rastu temeljenom isključivo na potrošnji građana, a ne na izvozu, što bi trebao biti ključan razlog. Ivana Tomić. Ovako vam to izgleda na tablici, samo da vidite. Gdje je Hrvatska, gdje su drugi? Jer ovako tek to izgleda da je istina. Ovo kad ja govorim, možda ljudi misle da nije istina. Neki misle da je. Ovako je Plenković demonstrirao snagu hrvatskog gospodarstva svega pola sata nakon objave rezultata. U zadnja tri mjeseca prošle godine bruto domaći proizvod rastao je 4,3%, a u cijeloj godini 2,8%. Plenković je zasluge očekivano pripisao svojoj vladi. Ovakav rast potvrđuje da rashodi koje je vlada provodila nisu vođeni bilo kakvim izbornim ili nekim drugim ambicijama, nego održivim ekonomskim politikama koje doprinose stabilnom rastu, jačanju kupovne moći, očuvanju gospodarstva i stanovništva od inflatornih pritisaka. Na evropskoj razini veći rast BDP-a od Hrvatske imaju samo Irska i Malta. No je li naša zemlja baš takav europski tigar kako to prezentira Plenković? Izvoz je sada stao. Znači mi da, imamo tu je minus 4,4%. Tako je. Znači u nekim sektorima je to i 20-30% pada. Znači oni sektori koji ovise više o potražnji u Njemačkoj i Italiji. I zapravo ovaj rast je sada kratkoročno primarno posljedica veće potrošnje građana. I resornog ministra više bi veselilo da je rast temeljen na rastu izvoza. Pa mi kontinuirano radimo nešto po tom pitanju. Dakle, svi paketi mjere vlade, da ih ja sada ne ponavljam, sigurno ih već znate svi, na pamet su pridonijeli upravo tome da imamo jednu od najnižih cijena i električne energije i plina i ostalih energenata. Investicijsko okruženje je također značajno unaprijeđeno u proteklih nekoliko godina. Inflacija i dalje pada, no značajno će rasti plaće u državnom i javnom sektoru. Logično pitanje za ministra, hoće li upravo to utjecati na inflaciju? Vi znate da smo tempirali na taj način i našu, rekao bih, novu rundu poreznih izmjena, odnosno novi krug porezne reforme, koji je stupio na snagu početkom siječnja ove godine i upravo je cilj bio na taj način potaknuti, odnosno očuvati realnu kupovnu moć građana. Vjerujem da će to biti motiv i privatnom sektoru da poveća plaće. Ja mislim da povećanje plaća apsolutno nema alternativu.
A što se tiče BDP-a, vlast očekuje daljnji rast i u ovoj godini, i to da će biti na razini od 2,8%. Ivana Tomić, N1, Zagreb. Završio je upis narodnih trezorskih zapisa. Građani su se ovaj put odazvali u većem broju nego što je to bilo prošle godine. Ministar Primorac pojasnio je detalje i najavio kako će vlada prihvatiti sve ponude građana, a tek dio onih koji su upisali institucionalni investitori. Odaziv građana je bio takav da je upisano i uplaćeno ukupno preko 929 milijuna eura. Od tih 929 milijuna eura interes za tromjesečnim trezorskim zapisom bio je 221 milijun eura, a za godišnjim trezorskim zapisom ukupno 708 milijuna eura. Ono što je posebno važno ovom prilikom naglasiti, to je da je veliki broj građana sudjelovao i u ovom upisu. Dakle, upisu se odazvalo preko 37 tisuća građana. Mi smo sada kroz ova tri izdanja praktički konvertirali, odnosno transformirali oko 6% ukupnog portfelja javnog duga prema našim građanima. Dakle, 6% našega duga je trenutno u rukama naših građana. Na brzinu da znamo zapravo otprilike o kakvom profilu ulagača se radi, to je da je medijan po obje ročnosti bio 10 trezorskih zapisa. Dakle, medijan je bio 10 trezorskih zapisa i za one roka dospijeća 91 dan i one roka dospijeća 364 dana. Dakle, otprilike građani su ulagali oko 10, odnosno kupovali oko 10 trezorskih zapisa. Interes institucionalnih ulagača je također bio značajan, pa evo nekoliko riječi i o tome. Dakle, za trezorski zapis roka dospijeća 91 dan, interes je bio ukupno iskazan u iznosu od 107,5 milijuna eura. Ministarstvo financija je odlučilo prihvatiti ponude u iznosu od 47,5 milijuna eura i to po prinosu od 3,70%. Dakle, taj prinos od 3,70% je 5 baznih poena niži od onog prinosa koji je ponuđen našim građanima. Što se tiče jednogodišnjeg trezorskog zapisa, dakle onoga roka dospijeća 364 dana, tu je interes bio 255,9 milijuna eura. Mi smo odlučili prihvatiti 50 milijuna eura uz prinos od 3,5%, dakle tu smo 15 baznih bodova manji, odnosno prinos je taj niži u odnosu na prinos koji je ponuđen građanima. Idemo sada uživo do sjedišta HDZ-a gdje je Ilija Radića, gdje je upravo završena sjednica predsjedništva i nacionalnog vijeća, kao što smo mogli vidjeti u našem programu. Ilija, ova vijest o BDP-u sigurno je vijest koja nosi vodu na mlin ove vlade. Definitivno, Andrej Plenković je i nakon sjednice predsjedništva odvojio dobar dio svog obraćanja medijima da se referira upravo na tu stavku da je BDP u posljednjem kvartalu 2023. porastao 4,3%, što je 2,8% na godišnjoj razini. Istina je da je taj rast BDP-a zasnovan prvenstveno na osobnoj potrošnji i na turizmu, što reći će analitičari, kao što smo mogli čuti u prilogu, nije baš najsretniji, nije idealan način rasta BDP-a, ali kad to pogledamo u kontekstu Europe, u kontekstu drugih zemalja Europske unije koje ne bilježe tako dobre rezultate, čak čini mi se 11 zemalja bilježi pad gospodarske aktivnosti u posljednjem kvartalu prošle godine, tada u svakom slučaju treba odati priznanje vladi jer je zadržala gospodarski rast u ovom periodu koji je u svakom slučaju bilo izazovno i zaista bilo teško. Također dobra vijest su i trezorski zapisi. Danas smo čuli od predsjednika vlade da on u ovom krugu nije stigao uložiti u trezorske zapise, ali je rekao da je uložio i u proteklom krugu kao i u obveznice. Nekakav ciklus, jedna je stvar dobra, jedna je loša. Novi udarac za ministricu kulture Ninu Obuljen. Objavljeni su mailovi koji upućuju na to da su se fingirale ponude za obnovu kulturne baštine nakon što su izvođači već bili dogovoreni. U ministarstvu peru ruke i kažu da je sve lege artis, dok se premijer evo ponovno obrušio na medije i na europsko tužiteljstvo, oporba proziva HDZ, odgovorni ste za potresno profiterstvo, no i večeras je premijer ponovno krenuo govoriti o cijeloj stvari.
Tako je, to je ona stvar koja nakon smješka koji mu je razvukao vijest o BDP-u, to mu namrgodi lice i spusti obrve kada se počne pričati o toj temi. Premijer i dalje tvrdi da su u pitanju namještanja, da su u pitanju neprovjerene informacije, da su ti izvori koji medijima otkrivaju te detalje nepouzdani i da tu nije bilo ništa mutno, ništa problematično, ali je ipak većinu svog odgovora usmjerio upravo prema EPO-u i europskim istražiteljima, gdje iz nekog razloga izričito inzistira na tome da se odredi ovlast tko bi trebao istraživati slučaj Geodetskog fakulteta i 3D skeniranja. Tu inzistira da je upravo DORH nadležan za to, a ne europsko tužiteljstvo. Na moje pitanje zašto je uopće važno tko istražuje, ako je i njemu, kao što kaže, u interesu da se otkrije ako je bilo nekakvih loših stvari, nekakvih malverzacija, on je rekao treba sve biti po zakonu, ako nešto tu treba istraživati, to će istraživati DORH. A ministrica kulture se našla opet u problemu, s obzirom da ovo što je danas izašlo u medijima ukazuje na to da nije u pitanju samo sredstva koja su išla prema Geodetskom fakultetu, nego i prema drugim tvrtkama, gdje se navodno prema pisanju nekih medija radilo o tome da su ugovarani poslovi, a tek onda fingirani natječaj za te iste poslove, dok tjednik Nacional donosi priču o tome da EPO ima svjedoka koji je spreman sve okriviti upravo na ministricu kulture. Predlažem da pogledamo prilog kolegice Mile Moralić o svemu što se danas događalo, o tim novim detaljima situacije s Ministarstvom kulture. Najzaslužnija za obnovu ili najodgovornija za kriminal pritom? Ovisi naravno koga pitate. Premijer o ulozi svoje ministrice u aferi 3D snimanja klapa tko više broji koja. Čini mi se uobičajenim, dakle to klasični medijsko-politički udar koji dolazi u predizborno vrijeme, sad je došla Nina na tapet. Ministrica je na tapeti jer se iz objavljenih mailova između pojedinih institucija i restauratorskog zavoda i citatima tipa nabavi mi dvije ponude može posumnjati da je javna nabava fingirana. Restauratorski zavod pak ovlastila je ministrica, pa čak i piše čelnoj osobi jedne ustanove u kulturi da se drži njih i da će tako biti u najboljim rukama. Ministrica po dolasku na predsjedništvo stranke ponavlja sve je bilo odrađeno kako treba. Mi smo više puta komunicirali, dali smo i priopćenje danas, svi su se projekti radili sukladno pravilima, postoje revizije koje to nadziru i meni je naravno najveći interes da se uvijek sve provjeri i provjerava se. Zabrinjava li vas svjedok navodni kojeg ima način? Ne, anonimni svjedoci me za ništa ne. A premijer opet u napadu na EPO. Iako crno na bijelo pokazuju da imaju ovlasti, Plenković poručuje ne, ne i ne. U krivu su i gotovo. Da li oni sebi žele po načelu povezanosti nekakvog konteksta protegnuti nadležnost, pretpostavljam da žele. Mene više zanima zašto. Zašto? Što mislite? Ne znam. Ja bih volio, recimo, logično bi bilo ako oni nešto vide u oči, ok, tu možda je nešto nezakonito, ali nema financijskog interesa Europske unije, mogli su sami to vratiti u USKOK i DORH. Mada baš odgovaraju iz oporbe u kojoj još jednom ponavljaju da je Turudić doveden da zaštiti najbliže suradnike AP-a. Dakle, kao što imamo ratno profiterstvo u ratu, tako sada imamo potresno profiterstvo gdje je netko na nesreći drugih ljudi pokušavao zgrnuti novac koji mu ne pripada. Plenković nas gura u sukob sa Europskom unijom i uredom Europske javne tužiteljice, što za Hrvatsku može imati posljedice koje su nesagledive. A to je da nam se uskrate sredstva iz fondova Europske unije. Uporno premijerovo napadanje medija i pokušaj osporavanja nadležnosti Ureda Europskog javnog tužitelja pokazuje da Plenković uopće ne spori da je novac nenamjenski potrošen. On sada želi dokazati da je nenamjenski potrošen hrvatski novac jer je svjestan da DORH ima pod kontrolom. Odgovornost ministrice, tvrdi Sandra Benčić, je evidentna. Ministrica kulture, umjesto da razotkrije to sve i da nam kaže, evo, pogledajte šta smo dobili za te novce, ili da sama pokrene isto tako postupak da bi se utvrdilo da li se dobilo ono što je ugovoreno, ona čitavo vrijeme opravdava i pokriva tu situaciju i samim time je odgovorna. Ne samo ona, već i premijer naglašavaju u Domovinskom pokretu. To su kriminalci u bijelim rukavicama. I samo je pitanje
hoće prije Andreja Plenkovića srušit narod na izborima ili će ga gospođa Laura srušiti europski istražitelji zbog kriminala i korupcije. A kako stvari mogu dobro funkcionirati kad postoji sinergija istražitelja, a ne prozivke zbog nadležnosti, vidi se lijepo iz izjave ministra financija. Samostalni sektor za financijske istrage je imao, vi to možete vidjeti na kraju krajeva, mislim da se i EPO oglasio o tome na taj način, imao ključnu ulogu praktički u analizi dokumentacije. Drago mi je što taj sektor dobro radi svoj posao. Vjerujem ukoliko je bilo nekakvih spornih radnji ovdje da će se i to razotkriti i da će, ako postoji bilo kakve sumnje za kaznena djela, svi oni koji su za to odgovorni biti procesuirani, da pače. Ovome se zaista nema što dodati. Mila Moralić, N1, Zagreb. Dakle, cijela priča u sukobu između Andreja Plenkovića i EPO-a svodi se na to čija je ingerencija istraživanje. Pitao sam premijera hoće li možda pokrenuti službeno, formalno ocjenu nadležnosti. On je rekao da to nije na njemu, onda je samo svoje mišljenje, sve ostalo je na DORH-u. Hvala ti, Ilija, na ovom sažetku dana. Bio je ovo Ilija Radić. U zagrebačkom Resniku otvoreno je oporabilište građevinskog materijala nastalog pri obnovi zgrada oštećenih potresom, koji će s radom započeti idućeg ponedjeljka. Ondje će se moći isključivo dovesti građevinski materijal, i to besplatno, koji je nastao prilikom obnove. Nema štetnog utjecaja na okoliš, dio tog recikliranog materijala moći će preuzeti i građani, dio nezadovoljnih Resničana, to će kao i gradonačelnika. Ovdje će moći doći isključivo građevinski materijal koji je nastao od obnove od potresa, bilo da se radi o obnovu koju provodi država, bilo da se radi o obnovi koju provodi grad Zagreb, bilo da se radi o obnovi nakon potresa koju provode sami građani, bilo da je riječ o organiziranoj obnovi više stambenih zgrada, bilo da je riječ o samoobnovi. Znači, bilo kakva vrsta obnove nakon potresa koja se dešava u gradu Zagrebu, ovdje sve tvrtke koje provode obnovu mogu dovesti besplatno građevinski materijal. Taj građevinski materijal će se ovdje reciklirati, u različite granulacije zdrobiti, usitniti i vratit će se nazad u građevinu, znači reciklirat će se i vratit će se nazad u građevinu, vjerojatno opet u obnovu nakon potresa koja se dešava u gradu Zagrebu. Ostanite i dalje s nama u Dnevniku, donosimo priču s granice. Jedan dan s graničnom policijom, kako spriječiti ilegalne ulaske migranata. 20 europskih čelnika, među kojima i hrvatski premijer Plenković, okupilo se jučer u Parizu kako bi poslali poruku da su odlučni nastaviti podržavati Ukrajinu 2 godine od početka ruske invazije. Francuski predsjednik Macron rekao je nakon sastanka da ne isključuje raspoređivanje francuskih kopnenih snaga u Ukrajini, te da su sve opcije otvorene kako bi se osiguralo da Rusija ne dobije rat protiv Ukrajine. Oglasio se i Kremlj. Ako zapadne zemlje pošalju trupe u Ukrajinu, sukob je neizbježan. Tout a été évoqué ce soir de manière très libre et directe. Il n'y a pas de consensus aujourd'hui pour envoyer de manière officielle, assumée et endossée des troupes au sol, mais en dynamique, rien ne doit être exclu. Nous ferons tout ce qu'il faut pour que la Russie ne puisse pas gagner cette guerre. В этом случае уже нужно говорить не о вероятности, а о неизбежности. Вот так и оцениваем. И также должны оценивать эти страны, отдавать себе в этом отчет. И задаваться вопросом, соответствует ли это их интересам, а главное интересам граждан их стран. Макронову изъяву комментировал я и премьер Пленкович. Jučerašnji sastanak je bio, ja bih rekao, više informativno-konzultacijskog karaktera. Činjenica je da su svi saveznici, kogod je bio na tom sastanku, spremni dalje pomagati Ukrajini. Mi smo našu epizodu sa sudjelovanjem Hrvatske u misiji vojne pomoći Ukrajini, koja je bila benignog karaktera, ako se sjećate,
par časnika u stožeru EU misije vojne pomoći Ukrajini, nekoliko naših časnika kao treneri, oni koji će vršiti obuku ukrajinskih snaga, trebali su u Poljskoj ili u Njemačkoj i eventualno dolazak ukrajinskih vojnika u Hrvatsku na obuku, za 4 glasa u Hrvatskom saboru propustili učiniti. Budući da nismo uspjeli ni tu simboliku, onda nismo niti nudili opciju o tome da hrvatski vojnici idu u Ukrajinu, ali to ne znači da mi ne nastavljamo vojno podržavati Ukrajinu. To radi hrvatska vlada svo ovo vrijeme i to ćemo i nastaviti. Poslije podne je stiglo priopćenje iz Ureda predsjednika Republike Zorana Milanovića. Stav predsjednika Republike Zorana Milanovića je čvrst i jasan. Dok je predsjednik države i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga Republike Hrvatske, nijedan hrvatski vojnik neće ići ratovati Ukrajinu. Jedino rješenje rata u Ukrajini je postizanje mirovnog sporazuma koji će spriječiti nove žrtve i spasiti tisuće života. Predsjednik Republike to govori od početka rata i to će biti njegova politika i u buduće. Iako je Andrej Plenković zbog osobne promocije očito spreman sudjelovati u kreiranju alibija za neuspjehe dosadašnje briselske strategije zaustavljanja rata u Ukrajini, predsjednik Republika jamči da Hrvatska i njeni vojnici u tome neće sudjelovati. Da, nakon velikog prosvjeda u Briselu slike nezadovoljnih poljoprivrednika stižu iz Poljske. U Varšavi došlo je do naguravanja s policijom. Poljoprivrednici već neko vrijeme izražavaju svoje nezadovoljstvo zbog, kako smatraju, nepoštene konkurencije jeftinih ukrajinskih proizvoda kao i zelene politike EU-a. Tijekom proteklih nekoliko mjeseci poljski poljoprivredni radnici također su više puta blokirali granicu s Ukrajinom. Švedska je napravila veliki korak prema članstvu u NATO-u i za sebe će ostaviti 2 stoljeća neutralnosti, rekao je švedski premijer, nakon što je mađarski parlament glasovao za ratifikaciju zahtjeva te nordijske zemlje. Glasovanje u Mađarskoj okončalo je višemjesečna odgađanja završetka promjene sigurnosne politike Švedske, koja je podnijela zahtjev za članstvo u NATO-u ubrzo nakon što je Rusija napala Ukrajinu prije 2 godine. Mađarsku ratifikaciju, koja je podržala velika većina zastupnika, sada će u roku od nekoliko dana potpisati predsjednik parlamenta i predsjednik države. Nakon toga preostale formalnosti poput polaganja pristupne dokumentacije u Washingtonu vjerojatno će se brzo zaključiti. Sverige lämnar nu 200 år av neutralitet och alliansfrihet bakom oss. Det är ett stort steg. Det ska vi ta på allvar, men det är också ett mycket naturligt steg som vi tar. Medlemskapet i NATO betyder att vi nu kommer hem till ett stort antal demokratiers samarbete för fred och frihet. Ett mycket framgångsrikt samarbete. We very much look forward in the days ahead to finalizing everything and bringing Sweden into our alliance, our shared alliance. I think this only underscores yet again the strategic debacle that Putin's invasion or reinvasion of Ukraine has produced for Russia. A NATO alliance that is both stronger and larger with the accession of both Finland and now Sweden. Američki predsjednik Joe Biden izrazio optimizam u pogledu skorog prekida vatre između Izraela i Hamasa u ratu u Gazi. Nada se da će dogovor biti postignut do idućeg tjedna. Katar, Egipat i SAD već tjednima pokušavaju posredovati u novom sporazumu o prekidu vatre koji bi trebao olakšati oslobađanje izraelskih talaca. Međutim, neizvjesno je hoće li međunarodni posrednici uspjeti ispregovarati takav dogovor do 10. ožujka kada bi trebao početi muslimanski post Ramazan. Well, I hope by the beginning of the weekend. I mean, the end of the weekend. At least my national security advisor tells me that we're close. We're close. It's not done yet. And my hope is by next Monday we'll have a ceasefire. Kod predsjednika Srbije nastavljene su konsultacije sa političkim strankama. Danas su u Vučiću stigli Savez mađarskih vojvođanskih Mađara i lista Ujedinjeni za pravdu, SPP-DSHV. Obje stranke žele biti dio vladajuće koalicije, a Tomislav Žigmanov želi ponovno biti i ministar u Vučićevoj vladi. Podsjetimo, u prošloj je bio ministar za ljudska prava. Kaže da je to važno za Hrvate kao manjinski narod u toj zemlji. Mislimo i da su dosadašnje naše kontribucije iskazale visoku odgovornost u obavljanju državnih poslova i da rezultati koje smo imali potvrđuju
ili kako bih rekao, otvaraju mogućnost da budemo i dalje dio svih institucija u kojima se donose odluke. To su i standardi, a mislim da je postala i praksa vlasti u Republici Srbiji. Bili smo na dijelu graničnog prijelaza kojim migranti svakodnevno pokušavaju nelegalno prijeći iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku. U borbi protiv nezakonitih migracija na području policijske uprave Karlovačke sudjeluje 500 policajaca, helikopteri, dronovi, termovizijske kamere. Jasno je svima da sada posao s migrantima postaje za krijumčare ozbiljan biznis, a za naše policajce sa veći pritisak. Uvjerio se i ministar unutarnjih poslova, Davor Božinović. Trbuhom za kruhom hodaju i do 2000 km kako bi došli do Europe, a onda migrante u pokušaju nezakonitog prelaska granice zaustavlja granična policija. Prvi korak je odvođenje migranata u Centar za registraciju tražitelja međunarodne zaštite. Ovo vam je Eurodax stroj, znači za uzimanje otisaka prstiju. Policijska uprava Karlovačka nadgleda 55 km teško preglednog graničnog područja. Koriste se helikopteri, dronovi. Ovo bijelo je granica. Da, da, znači to je pozicija na kakvu je granica. Nemojte povrijediti zračni prostor. Termovizijske kamere uz pomoć metanola noću detektiraju sve objekte toplije od zraka. Postavlja se na dominantne pozicije, tako da imamo što veći pregled, više terena da bolje pokrivamo. Radi uz pomoć solarnih panela i pomoću pretvaranja metanola u električnu energiju. Efektivni domet ove kamere je do nekih 5 km. Hrvatska se s rastućim problemom nezakonitih migracija suočava od 2015. godine, a susjedna BiH prošle godine izvijestila o pogoršanju stanja sigurnosti. Krijumčarenje ljudi postao je ogroman biznis. 6 organiziranih kriminalnih skupina djeluje, po njihovim podacima, djeluje u Bihaću, organizirano krijumčare ljude i samo je pitanje dana kada će se međusobno te organizirane skupine sukobiti, što su već se sukobljavali, kad će neko od tih građana stradati zbog toga. I Hrvatsku se policiju optuživalo za kršenje ljudskih prava migranata na granicama. Ministar ima svoje objašnjenje. To razdoblje, kao što vidite, prošlo, vjerojatno je bilo sračunato sa nekim ciljem da se možda oteža naš ulazak u Schengen. Od kad smo ušli u Schengen, stvari i u tom smislu su manje intenzivne. Posao čuvanja granice otad je još zahtjevniji. Upravo Hrvatska čuva najdulju vanjsku kopnenu granicu Schengena. Praktički ulazak u BiH je, neću reći slobodan, ali vrlo, vrlo jednostavan. I dakle, po njihovim podacima koji su oni iznijeli, u zadnje vrijeme su to i osobe koje prelaze i sa oružjem. Oni organizatori koji su djelovali u Srbiji na srpsko-mađarskoj granici se sele. Ilegalni migranti najčešće stižu iz Sirije, Afganistana, Pakistana i Bangladeša, dok preko BiH i Srbije dolaze Turci i Rusi, ali i sve više Kineza. Najčešće je riječ o muškarcima u dobi između 20 i 40 godina. Migrantima su i dalje zanimljivije zapadnije zemlje. Nikad više od 700 do 1000 ljudi nije prespavalo u Hrvatskoj. Mi možemo govoriti da je ušlo, ne znam, prošle godine 69.000 ljudi, da je bilo preko 60.000 zahtjeva za azil. On kad podnese zahtjev za azil, on prema europskom zakonodavstvu ima pravo slobode kretanja unutar Hrvatske. On to pravo koristi na način da ode dalje. U nastojanju da odu dalje spremni su žrtvovati sve. Od 2015. godine više od 22.000 ljudi izgubilo je život pokušavajući doći u europske zemlje, na vanjskim granicama Schengena i na Mediteranu. S obzirom na rastuće geopolitičke nestabilnosti, problem migracija neće se smanjiti ni u godinama pred nama. Teja Mihanović, N1 Krnjak. Prošla je turistička sezona proglašena najboljom od samostalnosti Hrvatske, a prihodi od turizma bili su rekordni, čak 14 milijardi eura. Uskrs je blagdan s kojim obično kreće predsezona, a turisti polako pune smještajne kapacitete. Ove godine Uskrs dosta ranije, pa smo provjerili kakvo je stanje s bookingom u Splitu. Vesela Šegvić-Kordić. Ave! Nakon lekcije iz povijesti, fotografija za uspomenu. Ova vesela grupa stigla je na odmor u Split iz daleke Malezije. For holiday, yeah. Together with Toh, yes. All is my friends, yeah. Stigli su poslom.
pa u slobodno vrijeme razgledavaju Split. Actually, it's my company trip. Ah, your company, business trip? Yes. Ovaj hotel u centru Splita od početka godine bilježi bolji booking nego prijašnje godine, a za uskršnje praznike već su sada na 70% popunjenosti. Prvi, drugi mjesec booking je veći za neki 25%, a s obzirom da nam Uskrs dolazi ranije, tako se i sve budi ranije, sezona i počinje ranije. Za Uskrs smo trenutno sada na 70% popunjenosti, a nadamo se još boljem. Boljoj popunjenosti za Uskrs nadali su se i u privatnom smještaju. U ovom momentu malo predsezona ide slabije, ali to nije ništa neočekivano. Dakle, zapravo čekaju malo da se vide kako ćemo formirati cijene, a oni, ja kažem, onako domaćini u turizmu koji su već formirali cijene, napravili pakete ponude ne samo za strance nego i za domaće goste, mislim da se polako pune. Na domaće goste misle i u ovom hotelu, pa za Uskrs organiziraju poseban uskršnji program, kako za strane, tako i za domaće goste. Zato što su domaći ljudi dosta bitni, ne samo tijekom zime, dok nema turista i tijekom cijele godine, i želimo ih sve više uključiti u aktivnosti. A kada su u pitanju aktivnosti na bookingu za sezonu i posezonu, u obiteljskom smještaju već sada imaju dobro popunjene krevete. Visoka sezona ide dobro, dakle ona se onako poprišla, popunjava, i ono što je jako dobro i što eto imam nade da će biti predsezona dobra, a to je da posezona se puni. Dakle, već je krenula, dakle ljudi mi kažu da imaju rezervacije za posezonu. Pa se svi dionici turizma u gradu pod Marjanom nadaju još jednoj uspješnoj turističkoj sezoni. Vesela Šegvić-Kordić, N1 Split. Posljednji dani veljače donose nastavak toplog vremena, ali i takozvanu prljavu kišu. Detalje o tome ima Tea Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Neka vas ne iznenadi prljava kiša. Oborina će u nastavku tjedna biti prilično bogat afričkim pijeskom, stoga svakako pričekajte s pranjem prozora i automobila. Trenutačno smo pod utjecajem ciklone, zbog nje upravo do naših krajeva stiže vlažni zrak, pa i tijekom idućih sati na dolazeće noći i dalje može biti slabije kiše, prije svega na području sjevernog Jadrana, ali i sjeverozapadne i središnje Hrvatske unutrašnjosti. Što se sutrašnjeg dana tiče, ja bih rekla da će biti barem dijelom sunčano u većini predjela, no i sutra lokalno može pasti malo kiše i to će biti uglavnom slučaj na Jadranu i u područjima uz sam Jadran. Kad već spominjem, dakle, Jadran, treba reći da će još i u prvom dijelu dana na mjestima biti olujnih udara vjetra južnog smjera, a onda drugi dio dana donosi slabljenje vjetra u večernjim satima, najprije pod Velebitom zapuhaće i bura. Mirnije će sutra svakako biti u kontinentalnim predjelima, kao što sam rekla, eventualno u onim zapadnijim može još biti malo kiše. Što se tiče temperaturnih vrijednosti, tijekom nadolazeće noći i jutra vrijednosti će na kontinentu biti od 4 do 9, na Jadranu od 9 do 13, a sutrašnje temperature isto tako prilično visoke na mjestima, to mogu biti vrijednosti do visokih 19-20 stupnjeva. Vidimo da nema nekakvih značajnijih promjena temperatura na kontinentu, ne samo do kraja ovog tjedna, nego čak i početkom novog tjedna. Ipak treba se pripremiti, dakle, na nešto promjenjivije, tmurnije dane koji će sa sobom donijeti i ponešto kiše, i to nešto češće u Gorskoj Hrvatskoj. Slično vrijedi za obalu Jadrana i ovdje, dakle, će iz dana u dan povremeno biti slabe kiše, čak vidimo ni dani vikenda neće biti posve stabilni, ali ovdje se zadržava i dalje razmjerno toplo. I dnevnik je gotov. Naravno, sve nove vijesti, one propuštene na našem su portalu N1 Info.hr i na našim društvenim mrežama. Podsjećam, u 20 sati počinje naš news night. Želim vam ugodan nastavak večeri i doviđenja.